Dobar dan svima. Ovako, ja bih vas molio samo da zamislite situaciju u kojoj vi nakon svog dijela provedenog dana ulazite u kafić i onda tamo nešto vam privlači pažnju, zvukovi, boje i odlučite u jednom trenutku, zato što je on dizajniran da bude primamljiv, probati samo jednom. Samo jednom. I tad ste gotovi. Samo jedno. E sad, ako je tako vama kao odraslima koji nemate iskustva sa kockanjem, što mislite kako je čovjeku koji se liječi od ovisnosti o kockanju, uđe u kafić popiti kavu, kako će on odoliti iskušenje? U gotovo svakom su kafiću. U ostalom, kakav primjer dajemo djeci? Što mislite da djeca ne primjećuju te uređaje u trenutku kad prolaze ulicom? Da neće pitati svoje roditelje? Pa će mu roditelj reći što ti je to, pa će doći sutra proba, pa će se preko sutra vratiti. Ostavljanje kladomata u ugostiteljskim objektima je kockanje i sa našom djecom i sa mladima i sa našom budućnošću. Koji je točno razlog zašto kladomati trebaju ostati u ugostiteljskim objektima? Oni su prvi način, prvi kontakt za većinu adolescenata u trenutku kad krenu kockati. Su kladomati. Zašto ih se točno ostavlja? Kaže se da će ukinuti mogućnost reklamiranja od 6 ujutro do 23 navečer. Pa kladomat vam je najveći reklamni prostor za sve adolescente. Pa je vama normalno da kada adolescent uđe popiti sok s prijateljima, da u tom trenutku mu strši ogromna reklama koja ga zove dođi probaj, samo jednom. Za mene to nije normalno. Iako smo se svi složili, znači u Saboru neki dan za vrijeme rasprave, svi su se saborski zastupnici složili da su kladomati loši, da ne trebaju biti u ugostiteljskim objektima. I vladajući oporba, molim vas objasnite mi što kladomati još uvijek rade u prijedlogu zakona i u ugostiteljskim objektima. Tko je taj tko drži kladomate? Čiji su interesi u pitanju? Ja znam da industrija kockanja poprilične milijune ulaže i u marketing, i u lobiranje, i u status quo. Ali ono što isto znam, štetu od kockanja plaća društvo, a oni ubiru prihode. Dva načina na koji oni to pravdaju je, pa to su igre na sreću, kontrolira ih država. Druga stvar kako to pravdaju je, pa mi punimo državnu blagajnu. Pa onda vas trebam pitati, ok, koliko vrijedi po njima jedan ljudski život, jer oni su ga očito izračunali. Koja je cijena ljudskog života? Jesmo mi to kao društvo spremni platiti? Zato pozivam vladu. Ako će se već ukinuti, što je dobar korak, ukinuti marketing na internetu, na apsolutno svim mogućim stranicama, portalima i društvenim mrežama, barem su nam tako rekli za vrijeme rasprave, onda se trebaju ukinuti i kladomati u ugostiteljskim objektima. Prvi kontakt, ponavljam, prvi kontakt adolescenata sa kockanjem. To je ogromni reklamni prostor. Nema apsolutno nikakvog razloga da tamo stoji. Mi se ne trebamo kockati sa budućnošću naših mladih, naše djece. Ponovit ću vam, mi smo danas u toliko ozbiljnoj situaciji da 13% mladih, maloljetnika ima ozbiljne probleme zbog ovisnosti o kockanju. U Kanadi vam je taj postotak 2%. U Hrvatskoj je 13%. Mislim da vam to dovoljno govori u kakvom smo problemu i koliko hitno trebamo reagirati. Ne želimo polovična rješenja, želimo kvalitetan zakon, želimo da država zaštiti svoje mlade, adolescente, obitelji i u konačnici budućnosti.